Pozdravljamo vas iz grada za koji kažu da je jedan od najljepših malih gradova na Balkanu. Od Sarajeva je udaljen nekih 200 km, od Dubrovnika 33, a od Herceg Novog 40. Grad vina, sunca i platana. Pogledajte priču o Trebinju. Tada su ljudi živjeli ovdje, na ovim kamenim krevetima gdje mi sada sjedimo, oni su spavali. Sve svečanosti, neke slavske i ti bitni datumi su obilježavali također ovdje, a naravno prije se u selima nije bilo ni neke struje, ni televizora. Ljudi su sjelili, to se tako ovdje kaže, i pjevali uz vatru, kobasicu skidali, pržili, spremali, cicaru i sve ono što je Bog i kuća dali, tako bi se to tada reklo.